Lav i lavica. Zavalili su u Afriku, neđe tamo i leže ispod drveta. Banja im, onaj lav gleda, neđe u daljinu. U toliko pojavljuje se zeko, puš šprint i ovome lavu radi šamarčinu. Pap! I gas! <laughs> lav ništa. Leži gleda u daljinu, veli lavica. Alo čovječe, što ti bi? O ništa. Evo ga zeko, posle opet se vraća i radi lavu šamar. Pap! I opet gas! Veli lavica, alo, ej, ti si hran životinja, reaguj. Neka još jedno veli dođe ovaj zec, pošto ti nećeš veli da reaguješ, zgleda jaču. Gleda, lavi dalje u daljinu ovako. Evo ga zeko se pojavljuje, pap, šamar i gaz, lavica za njim, gaz, lavi dalje ostaje, ispod onoga drveta. Zeko lijevo, lavica lijevo, zeko desno, lavica desno i zeko kroz neku cijev prođe, lavica se zaglavi do pola. Zeko dođe od pozadi, na mjesti je, papa i izjebe je do namrtvo. I ona se vraće nekako se izvukli iz one cijevi. Vrati se kod lava, lavi dalje še ovako gleda u daljinu, ona se gega, umorna, sva od trčanja i od jebanje. I gleda je lavi veli, šta je? I tebe na onu cijev navuka.